Međutim, ajmo biti iskreni. Gospodine Raguž, možete malo isključiti. Sam što? Ovaj dio što ću reći, a ostalo sve. Neću, ne želim. Molim? Ne. Ne, ne želim. Ali dobro, reći i ja. Koliko je smo mi kao društvo, organizacijski, tehnički, financijski, pa i kulturološki spremni za online? Koliko smo spremni? Evo, znači svi smo pomalo i činili se i roditi. Pa vidimo kako djeca to rade na Viberima, na računarima, kako polažu ispite i tako da. Tako da.